Poštovani gledatelji i dragi igrači, dobrodošli u još jedno izvlačenje dobitnih brojeva u igri Loto 7 od 39. U ovom 59. kolu jackpot iznosi 2.185.406,92 kune, a u igri Joker u 89. kolu jackpot je 1.250.000 kuna. I ovo izvlačenje prati Povjerenstvo Hrvatske lutrije, javni bilježnik i predstavnica Ministarstva financija. Sve je spremno i možemo krenuti s izvlačenjem. Znate li da je u protekloj godini Hrvatska lutrija izdvojila 58 milijuna kuna za niz društveno korisnih djelatnosti? Igrom i vi dajete svoj doprinos. Evo nam i prvog broja. 1. Pet. Dvadeset sedam. Dvadeset jedan. Četiri. Dvadeset dva. Devet. I dopunski broj je 34. Sada nas čeka izvlačenje dobitnog slova. Dobitno slovo izvući ćemo iz malog bubnja u kojem se nalazi 5 kuglica sa slovom A i 5 kuglica sa slovom B. U ovom 59. kolu igramo za super sedmicu od 20.017.721,90 kuna. Dobitno slovo je slovo B. Dobitna kombinacija ovog kola glasi 1, 4, 5, 9, 21, 22, 27 i dopunski broj broj 34. Dobitno slovo je slovo B. A joker broj je 1571 42. Prije nego što pogledamo neslužbeno izvješće, slijede poruke Hrvatske lutrije. Hrvatska lutrija kontinuirano promiče društveno odgovorno poslovanje te odvaja značajna sredstva za razvoj športa, borbu protiv zlouporabe droga i ovisnosti, socijalne i humanitarne djelatnosti, za potrebe osoba s invaliditetom, za kulturu i tehničku kulturu, naobrazbu i odgoj djece i mladih, razvoj civilnog društva i jedan od važnijih doprinosa je projekt Kvadrat sreće u projektu razminiranja Hrvatske. Samo prošle godine odvojili smo 58 milijuna kuna za projekte od posebne važnosti za zajednicu. Zato su naše igre više od igre. Poštovani gledatelji, dragi igrači, vrijeme je da pogledamo i neslužbeno izvješće. Sedmica nije ostvarena, ali zato su tu ostali vrijedni dobici. Čestitke svim sretnim dobitnicima. A sada pogledajmo što nas očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot od 1.350.000 kuna. Sedmica je 2.500.000 kuna, a super sedmica iznosi 20.600.000 kuna.
dragi igrači, vrijeme godišnjih odmora je pred nama i kako ne biste propustili priliku za dobivanjem sjajnih dobitaka, odigrajte pretplatu i do 8 kola unaprijed. Uživajte u ostatku svojih godišnjih odmora, a s nama ponovno budite u subotu. Lijep pozdrav!